Dobar dan, lijep pozdrav svima. Dobro nam došli u jedno naše druženje, u još jedno naše razumijevanje Kristovih evanđelja. Andrija, lijep pozdrav, kako si nam danas? Super, hvala na pitanju. Lijep pozdrav tebi ili prema tebi? Tebi, ne tebi. Prema tebi. Dobro. Lijep pozdrav i tebi. All right. I kako si ti? Prilično dobro, moram priznati. I pomalo... Neću reći zabavljeno, ali mi je bilo interesantno gledati kako se obuzdavaš, kako si stavljen u još jednu kušnju sa tehnologijom malo prije. Znači nisi mi pomagao, nisi se molio za mene, nego si uživao tome. Ne, nisam uživao, nego mi je bilo uistinu inspirativno vidjeti kako se svatko od nas muči sa običnim svakodnevnim stvarima kao što je to, na primjer, tehnologija i kako često padamo u napast da ponekad čak i puknemo i onda smo iskušavani i uspijevamo se obuzdati. To mi čekaj, ja sam puknuo? Ne, nisi. U tvojim dijelima sam prepoznao, ja bih u takvoj situaciji izgubio živce. Ti bi? Da. Ne. Vrlo lako. Krešo, ja sam bio prisutan puno puta kad si pomagao ljudima u vezi sa tehnologijom. Da budem iskren, ja sam bio iznenađen kako si bio strpljiv. Naprimjer, kad naša odvjetnica tada u Zagrebu, fina žena, lijepa žena, dobra žena, sjećam se, imali smo sastanak i ti si nešto radio sa kompjuterom dok smo imali sastanak i wow. To je bio cijeli dan i ti si bio strpljiv, Krešo. Lako mi je biti strpljiv s drugim ljudima, ali kada sam ja u pitanju, kada mene nešto smeta, Ok. Tako da mi je uistinu drago vidjeti kako se dobro, pozitivno nosiš čak i u tako stresnim situacijama. Gle, Krešo, da budem iskren, zbog toga što ja sam naivan u vezi sa tehnologijom, okay, ti si naravno stručnjak. So, kao naivan čovjek, kad nešto ne ide u vezi sa tehnologijom, neću napadati na kompjuter zbog toga što ja priznam, valjda ja sam taj problem. Teško da je kompjuter kriv, jel da? Dakle, možemo naučiti iz svakodnevnih situacija kako se trebamo nositi kada smo izloženi pritisku, a ne kada nam sve ide glatko. Da. Odlično. No, ako si u drugim situacijama, u drugim pogledima dobro, onda možemo nastaviti dalje, možemo krenuti i na naše današnje učenje, u kojem ćemo naravno razmatrati novi tekst iz evanđelja u sklopu naših razumijevanja Kristovih evanđelja. Ali naravno, prije nego što krenemo u čitanje samoga teksta i razumijevanje njegovog, hajmo lijepo u molitvu da se okrenemo od naših izloženosti pritisku i usmjerimo na Boga i pronađemo mir proučavati njegovu riječ. Super, ali ovaj put reci, ja bi volio da ti nas vodiš u molitvi. Rado, hvala lijepo. Super. Bože, tebi je poznato kako smo izloženi različitim pritiscima i ponekad se ne ponašamo najbolje što bismo mogli. No daj nam snage, daj nam ustrajanja da i u takvim trenucima prepoznamo što zapravo trebamo činiti kako bismo rasli u tebi. Hvala ti na tome. Hvala ti na prilikama koje nam daješ da proučavamo tvoju riječ. Očisti nas od svega tako ljudskog, tako niskog, dok proučavamo tu tvoju riječ, jer ju želimo spoznati u njenoj čistoći, kako bismo i sami postali više u skladu sa njome. Daj nam snage i radosti da je proučavamo kako valja, kako bismo je znali tumačiti kako valja. U prvom redu sami sebi, u drugom redu drugim ljudima koji su
usmjereni na nas da kroz nas, preko nas, čuju tvoju riječ, tvoj glas, tvoju volju. A sve to na tvoju slavu, u tvoje ime, Kriste. Amen. Hvala ti, Krešo. No, danas možemo krenuti dalje u Mateja, 9. poglavlje. Čekaj, bili smo u Marku prošli put. Pogriješili smo, zabunili smo se, nismo trebali. Ono što radimo već duže vremena je zapravo da proučavamo, slijedimo evanđelja, ne stih po stih, kao što je najuobičajeniji način čitanja Božje riječi, nego kronološki, kroz vrijeme, dakle, pratimo kretanje našeg gospodina. Čuo sam od tebe, zapravo prije nisam čuo za taj izraz, da se taj oblik učenja, da, taj način čitanja evanđelja kroz vrijeme zove harmonija evanđelja. Yeah. Harmony of the gospel. Da, tako sam... četiri evanđela zajedno pratimo Krista. Yeah. Mm-hmm. Znači, to je jedna od ljepota čitanja Božje riječi. Nastojimo ju čitati svakodnevno. Mnogi od nas je i čitaju svakodnevno. I onda postoji nekoliko oblika čitanja. Prvih nekoliko godina sam bio zaljubljen u ideju čitanja Biblije kroz godinu. Stari zavjet jednom, Novi zavjet dva put. I onda sam počeo nakon treće, četvrte godine tu negdje razvijati, hajmo nešto promijeniti. I ovaj način čitanja evanđelja, da ih ne čitamo stih za stihom, nego da kronološki slijedimo kroz vrijeme sva zbivanja opisana u evanđelju, mi je uistinu dinamičan. Donosi mi puno novog pogleda na to što se i kako zbiva u koje vrijeme. Jer na taj način puno bolje razumijemo kada se što desilo. Puno puta čitajući evanđelja, mi smo zbunjeni i nismo potpuno sigurni da li se ovo desilo prije ovog događaja ili poslije ovog drugog događaja opisanog u nekom drugom evanđelju. Na ovaj način uspijevamo pronaći u istinu dinamiku čitanja, kako kaže taj izraz, harmoniku evanđelja. Harmoniju evanđelja. No, ukoliko si za to, možemo krenuti čitati naš tekst za danas u Mateju, gdje nastavljamo zbivanja oko Isusa Krista nakon iscjeljenja Jairove kćeri, nakon iscjeljenja one žene. Nakon toga, hajmo krenuti u tekst da ga smjestimo i onda ćemo ga krenuti razumijevati. Matej 9. poglavlje, 27. do 34. stih. Kada Isus odatle otišao dalje, pratila su ga dva slijepca. Vikali su, sine Davidov, smiluj nam se. Jedva je ušao u kuću, pristupiše k njemu slijepci, Isus ih upita. Vjerujete li da mogu to učiniti? Oni mu odgovoriše. Da, gospodine. Tada se dotače njihovih očiju i reče, kako vjerujete, tako neka vam bude. Tada se otvoriše njihove oči. A Isus im dade strogi naputak, gledajte da nitko ne dozna. No oni otiđoše i raširiše glas o njemu po cijelom onom kraju. Kad su otišli, donesuše mu nijema čovjeka, kojega je đavo bio opsio. Čim je bio izgnan đavao, nijemi je mogao govoriti. Pun čuđenja povika narod, još se nikada nije tako što dogodilo u Izraelu. A farizeji rekoše, uz pomoć čavoskog poglavice, izgoni džavle. Dakle, ovo su događaji koji su se dogodili u Kafarnaum. Odmah nakon Isusovog iscjeljenja bolesne žene i Jairove kćeri koja je bila umrla, znači njenog uskrsnuća, kad je povratio u život. Ok, Krešo, pardon. Onda zašto nismo otišli dalje u Marku, gdje smo bili prošli
vikend, gdje smo vidjeli kako Isus je iscijelio tu ženu, nebolnu ženu, i kako je Isus uskrsnuo jarno dijete. Zašto nismo, ok, sljedeći stih u Marku, zašto smo došli tu u Matej? Kao što znamo, prva tri evanđelja su jedno nadoknađuje drugo. Oni su potpuno isprepleteni. I u nekim od evanđelja bolje vidimo opisane neke događaje, a u drugima vidimo neke događaje slabije opisane. Što više, unatoč tome što su ta evanđelja sinoptička, znači prikazuju iste događaje, neka od njih ne prikazuju svaki pojedini događaj opisan u drugom evanđelju. Ukoliko pogledamo što prethodi ovom našem današnjem tekstu u Mateju, vidimo da od 18. do 26. stiha je opisano isti onaj događaj koji smo proučavali tako temeljito u dva navrata, u dva učenja iz Marka. No ovdje je znatno kraće opisan. To je bio razlog zbog čega smo išli na drugo mjesto pogledati potpuniji, cjelovitiji, bolje opisan taj događaj. A sada smo došli ovamo zbog toga što ovaj ovdje opis ne možemo naći drugdje. Bravo. Znači, kronološki gledano, ovo se desilo neposredno nakon prethodne stvari, a u ostalim evanđeljima ova dva događaja ne vidimo opisano uopće. Yep, samo Matej nam kaže o ovoj priči. So, interesantno, Krešo, bili smo u Marku, danas smo u Mateju, sljedeći vikend, opet idemo u Marku. Mm-hmm. Jesi spreman? Nakon toga se vratimo u Matiju. To je to promatranje Isusovog putovanja kroz evanđelja. Ne obraćajući pažnju na redoslijed stihova, nego na kronološki redoslijed događaja. I drago mi je čuti što si rekao kako kako ti je dobro kad radimo što mi radimo, zbog toga što često nisam siguran da li je to zbunjujući ili nešto. Drago mi. Naravno, stih po stih je jednostavni zbog toga što mi idemo u redu, ali dobro. Da, stih po stih je jednostavno i kada čitamo na taj način, onda dobivamo cjelinu evanđelja. I ja sam siguran da prva čitanja evanđelja koja čovjek čini definitivno trebaju biti takva. No kasnije, kada počne uviđati kompleksnost, višeslojnost svih tih događaja, kako su različito opisana na različitim mjestima, počinje se uviđati bogatstvo novih načina proučavanja. Yeah. Ne dodavanja vlastitog mišljenja, ne nekakvog svog osobnog tumačenja, yep, nego razumijevanja originalnog teksta kako nam je dat. Yeah. Ali, to je kako se kaže puzzle? Slagalica. Slagalice, to je kao slagalice. Četiri evanđele, ok, i malo po malo svaki tjedan, svaki vikend mi stavimo dio slagalice tamo i onda više i više, kao što si rekao, mi možemo vidjeti Krista u cijelosti. Upravo tako. Svako od evanđelja, možemo, ako ćemo uspoređivati to sa puzzle, sa slagalicama, slikama u slaganju, možemo zamisliti kao jedinstvenu sliku. No ono što je veličanstveno u evanđeljima, u Božoj riječi cjelovitoj, jest to da isti oni elementi koji predstavljaju nešto u jednoj slici, u jednom evanđelju, isti ti elementi odgovaraju u drugom evanđelju i prikazuju novi pogled na istu sliku. To je super. Ej, Krešo, možeš zamisliti naš cijeli život. Svaki vikend, nedjeljom, i isto tako što mi radimo sada.
svaki tjedan, svaki vikend, mi gledamo na Isusa. I mean, i mi, kao ta slagalica, svaki vikend je malo jasnije i jasnije, ha? Ponekad kada podsjetio si me na situaciju, kada ponekad razgovaramo sa ljudima koji tek razmatraju ideju vjere, koji još nisu kršćani, koji pokušavaju razumjeti što je to Biblija zapravo, ne, znaju pitati, ti si pročitao cijelu Bibliju? To mi zvuči tako simpatično. Yes, yeah. Kao da pitaš dijete, jel ti znaš sva slova? Yes, bravo, da, je. Yeah. To se dogodilo sa, samo ne znam koliko puta, da. I onda ja nimam, da, čitao sam cijelu Bibliju, čak čitam cijelu Bibliju i ne želim hvaliti, ali 4 puta, svaku godinu. 4 puta stari zavjet, 4 puta novi zavjet. Ja sam još uvijek na 1-2 rasporedu. Ne brini se, kad odrastiš, onda kad ćeš... Ne, ali Krešo, you know, ti si propovjednik, ja sam propovjednik, i trebamo biti pažljivi zbog toga što trebamo nahraniti naše duše. Što to znači? You know, kao propovjednici, svaki tjedan trebamo uložiti vrijeme proučavati Božju riječ za ono što ćemo propovjediti. No, za druge ljude. Za druge ljude. I to je super i trebamo uložiti vrijeme. Ali ne smijemo zaboraviti naše duše. I zbog toga trebamo uložiti vrijeme, a ne za propovjed, nego nahraniti naše duše gdje sedimo i ne razmišljamo o propovjedi ili samo se fokusiramo na Božju riječ za nas. I to je, gledaj, Krešo, ako smo mi prazni, onda što ćemo možete podijeliti drugima? Da. Razumiješ li mi? Kako bi to izgledalo da smo bez radosti prema Božoj riječi na osobnoj razini? Kako bismo dijelili drugima? I jedan, ne znam tko je to rekao, reformator, ali ne znam tko, on je rekao, kad propovjednik zabori svoje duše, ono što on propovjedi hoće biti kao, you can help me, pumping water. Dobro, kao pumpanje vode. Yeah. Što to znači? Muko treba propovjedi. Propovjedi izlazi kao pumping water. Yes. Ali kad nahraniš svoje duše, onda kad propovjediš, it's like a like water coming out easily. Vodoskop, bravo. Znači, ukoliko ne proučavaš Božju riječ sam, onda je to ono što vi kažete chores. So. No, radost proučavanja Božje riječi je svima dostupna i svi bismo ju trebali uživati podjednako. Yes. No, vratimo se mi u naše stihove, idemo slijediti dalje našega Krista u ovom tekstu koji smo pročitali, da bismo razumjeli što nam je ovdje dato. Dakle, vidjeli smo ova dva događaja, ovu dvojicu slijepca i onog opsjednutog nijemka. Znači, čovjeka koji je bio opsjednut i nije. I tu vidimo uistinu dva velika silna čuda. Vidimo kako je Bog iscijelio vid, povratio vid slijepcima i oni su progledali. Ono što mi se neobično sviđa
što bih istaknuo odmah sad na ovom mjestu, jest ta činjenica što im nije rekao evo vraćam vam vid, nego im je rekao neka bude onako kako vjerujete. I tu prepoznajemo da su ti ljudi uistinu vjerovali. Jer da oni nisu uistinu vjerovali, nego da su govorili prazne riječi, nadajući se, aha, možda će nam pomoći, možda neće. Ha? I Krešo, bravo, upravo si. I možemo biti sigurni zbog toga što, gle Krešo, što su vikali, 27. stih, sine Davidov, smiluj nam se. Hmm. Objasni svima, što su stvarno rekli o Isusu tamo? Hmm. Ipak ću još jednom istaknuti ovu ideju. Dakle, da, vikali su sine Davidov, no svatko može jezikom deklarirati da je Isus Bog. Uistinu mogu to izjaviti samo oni koji pripadaju Kristu. Riječima to može izjaviti svako. Što izjavljuju srcima? A vidjelo se što je u njihovim srcima kada se vidjelo što su uistinu vjerovali. Da je Isus Mesija. No, ovo što pitaš za sina Davidovog, to je uistinu stvar koju trebamo dobro razumjeti. Dakle, ono što su Židovi očekivali i na kraju krajeva što Židovi danas očekuju. Znači, očekivali su kroz cijelu svoju povijest ono što im je Bog dao u Starome zavjetu, navještenje dolaska Mesije. I bilo je objavljeno u Starom zavjetu na mnogo mjesta točni detalji kako će Mesija doći i što će činiti. Dakle, po čemu će moći biti prepoznat, kakve uvjete mora zadovoljavati i kakva djela će činiti da bi bio prepoznat među židovskom narodu kao Mesija. Znamo kako je Bog u postanku najavio dolazak Mesije. Znači, odmah nakon prvobitnog grijeha. I znamo kako je kasnije Isus, Bog obećao dolazak Mesije kroz lozu Abrahamu. Poslije toga je bilo ono veliko razdvajanje između njegovih dvojce sinova. Ne prvi sin Išmael, nego drugi sin Jakov. Sve do 12 sinova, od kojih je nastalo 12 plemena. Od kojih pardon, Krešo, Abraham je imao dva sinova, Ishmael i Izak. Da. Izak je imao blizanke, Eza i Jakov. Ja mislim ti si rekao, Abraham je imao... Ishmael i Jakov, da, imaš da. Da. Gle, ne brini se, super je tvoj hrvatski, čak ja sam to razumio. Da sam pogrešno rekao. Trebao bi govoriti malo više sakriveno. No, da, morat ću to ispraviti. No, u svakom slučaju vidjeli smo kako je Bog obećao, kako će kroz pleme Jude, znači jedno od 12 Izraelovih plemena, kako će po tom plemenu doći spasitelj. I unutar tog plemena iz kuće Davidove, znači Davida, drugog kralja Izraela, smo vidjeli kako po njemu dolazi to spasenje. Kako spasitelj će doći kao član njegove kuće. U međuvremenu je proteklo koliko? Dva puta po 14 naraštaja. Dva puta? Ili jednom. 14 naraštaja, ja te ne razumijem, pardon. Koliko je naraštaja od Davida do Isusa? 14, zar ne? Po Mateju, da. Prvog poglavlja, možemo vidjeti. Yep. Znam, sad, tamo nismo išli prvi puta, ali evo. 17. stih, tako je od Abrahama do Davida svega 14 pokoljena. Od Davida do odvođene u Babilon 14 pokolenja i od odvođene u Babilon
Babylon do Krista 14 pokoljenja. Znači, dva puta po 14 pokoljenja, po 14 naraštaja, dok Isus nije hodao zemljom i nakon tih dva puta po 14 naraštaja, ovi slijepci viču Isusu da je on sin Davidov. Znači, oni ga prepoznaju kao obećanog Mesiju. Bravo, jep. U svom velikom povjerenju. Ta fraza, Krešo, sine Davidov, je bio riječ ili fraza za Mesija. Za Mesija. Znači, za Mesiju, za poslanog spasitelja, za onog koga Bog šalje kako bi se ostvarila Božja volja ovdje na zemlji u smislu spasenja njegovog naroda. Mogli bismo pogledati i u drugoj Samuelovoj, onaj dio kada nam govore one ključne riječi po kojima možemo vidjeti obećanje dolaska Mesije. Druga Samuelova, to je u 7. poglavlju. Mm. 16. stih. 16. stih, da. Dakle, ovdje je dato obećanje Božje Davidu, u kome kaže: tvoja kuća i tvoje kraljevstvo stajat će pred tobom dovijeka. Tvoje će prijestolje stajati tvrdo dovijeka. Dakle, vidimo kako je ovdje su date određene riječi koje nam uistinu služe kao šifra po kojoj prepoznajemo Mesiju. Znači, vidimo kuća i kraljevstvo i prijestolje, tvoje će prijestolje stajati tvrdo dovijeka, i sama riječ dovijeka. Te četiri riječi su uistinu znakovite zbog toga što ih nalazimo ponovo u Mateju, kada se Mariji obećava dolazak da će roditi spasitelj. Luka, Krešo, Luka. Luka, yep. Pardon. Prvo poglavlje. Mm-hmm. Dakle, kada anđeo Gabriel navještava Mariji da će roditi sina, kaže 31. stih i nadalje: ti ćeš začeti i roditi sina, nadijeni mu ime Isus, on će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega, Gospodin Bog daće mu prijestolje, tu imamo tu riječ prijestolje, njegova oca Davida, on će vladati nad Jakovljevim domom uvijeke i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Dakle, imamo prijestolje, dom, kraljevstvo i bez kraja, za uvijek. Dakle, to su te iste riječi kojima je bilo obećano dolazak Mesije, a ovdje vidimo kako se to ostvaruje u trenutku kada to Mariji obznanjuje anđeo poslan od Boga. Te riječi su mi uistinu snažne zbog toga što pokazuju tu silnu povezanost kako u Starom Zavjetu imamo obećanje, a u Novom Zavjetu imamo ostvarenje dolaska Mesije. Naši slijepci su vikali. Sine Davide. Interesantno, ha? Da, ja ne vjerujem da su ti slijepci bili nešto posebno teološki obrazovani. Ne vjerujem da su proučavali Stari Zavjet tako u tančine, no svejedno im je bilo otkriveno kako je pred njima njihov spasitelj. Istovremeno možemo se prisjetiti teške suprotnosti toga kada ovi farizeji istovremeno, koji bi trebali poznavati tko je taj Isus Krist, tko je taj
što su oni vikali o Kristu. Kada su rekli ponovo da uz pomoć đavolskog pogranalice izgoni đavo. I oni su znali sve to što su mogli znati i drugi. Tim više što su oni proučavali Božju riječ, to im je bila osnovna njihova djelatnost, možemo reći, ono čime su se uistinu bavili, proučavanjem Staroga Zavjeta. Znači, oni su trebali znati u detalje što mogu očekivati, što je najavljeno u Starom Zavjetu, po kojim će znakovima i po kojim će njegovim dijelima prepoznavati Mesiju. No svejedno ga nisu prepoznali. Dakle, Mesija se ne prepoznaje po znanju vlastitom, nego se prepoznaje po milosti, zato što nam je dato da prepoznamo našega gospodina. Ali, ja, upravo si, ali isto tako, Krešo, ti farizeji, pismoznaci, čak taj narod, nisu imali ispriku. Možete se misliti, Krešo, kao što si rekao malo prije, ovaj tekst, Isus je još bio u Kafarnaum. Isusove sjedište, gdje on je propovjedao više tamo nego... Gdje drugdje. Yeah. Tamo isto je bilo njegovo sjedište. Isto tako on je učinio čuda više tamo nego... Bilo gdje drugdje. Yeah. I Krešo, ovi slijepci su rekli o Isusu, ti si Davidov sin, Mesija. Narod, farizeji pismoznaci, ili farizeji pismoznaci, su rekli, ne, ti si đavo. To znači imati tvrdo srce koje je otvrdnulo kroz mnoge odluke u Bravo. Životu. Kada su ponovo i ponovo odbijali Isusovo bravo. Uče. Ja, Krešo, bravo. Ponovo i ponovo. You know, super primjer toga je Faraon u Starom Zavjetu, u Egiptu. Bog mu je pokazao Božju silu, Božju mudrost, Božju suverenost. I Faraon svaki put je što? Otvrdnuo srce. Odbio ponovo i ponovo. I na kraju, Bog je proslavljen, ali Faraon, on je izgubio. Da, on je uništen. Da. Ono što vidimo u ovom tekstu, možemo krenuti u čitanje od početka da ga razumijemo cjelovito. Kada Isus otišao dalje odatle, dakle, odmah nakon toga, odmah nakon onih događaja u iscjeljenju bolesne žene i uskrsenju Jairove kćeri, nakon toga su ga pratila, kaže, dva slijepca. I čitavo vrijeme su vikali, sine Davidov, smiluj nam se. Kaže, jedva je ušao u kuću, što znači nije obraćao pažnju na njih. Oni su ga neprekidno slijedili i uzvikivali za njim, tražići da im se smiluje. Uistinu su bili uporni. Vidimo kako su dosljedno tragali za pomoći. Krešo, kao Jair je bio uporan, kao ta bolesna žena je bila uporna, kao mi trebamo biti uporni. Pratiti, slijediti, doći k Isusu. Da. Mnogi ljudi kada razmišljaju o Bogu, pomišljaju kako sve ovisi o Bogu i uistinu da, moraš biti spašen po Bogu. No, trebamo i mi činiti svoj dio. Ne za naše spasenje, nego da bismo pokazali uistinu ono što osjećamo, kako nam je stvarno potrebno da nas Bog spasi, kako razumijemo dubinu naše izgubljenosti i stvarnu potrebu za spasitelje. Vrlo često se to
poput ovog primjera, pokazuje na taj način da se vidi stvarna fizička potreba. Tako da se ističe fizička potreba spasenja vida, gotovo pa iznad spasenja duše. No, danas promatramo stvari na drugi način, barem oni koji uistinu žive u Kristu. Kako je tijelo samo sredstvo ovdje na zemlji, a pravi cilj je spasenje duše. No, slijepci su ga slijedili i slijedili su ga i kad je ušao u kuću. To je bila kuća očigledno u Kafarnaumu. Prema tome što znamo što, ko su bili njegovi učenici, to je bila najvjerojatnije Petrova i Andrijina kuća. Yep, yep. I de, by the way, malo prije, Isus je iscijelio Petrovu punicu. Da, neposredno prije ovih događaja sa Jairovom kćeri. Dakle, oni su mu pristupili i Isus ih je jasno upitao: da li vi stvarno vjerujete da ja to mogu učiniti? I oni su zdušno odgovorili: da, gospodine. Ne vjerujem da je to ono formalno obraćanje nečemu kao: gospodine, molim vas, koliko ima sati? Nego vjerujem da je to obraćanje kao: gospodine, stvoritelju. Yeah, i Krešo, ja se slažem s tobom zbog toga što ovaj kontekst, već smo vidjeli što su vidjeli o Isusu. Davidov sin. I upravo si, kad su rekli: da, gospodine, to nije bio kao: ok, sir. To je bio kao: Lord. Ti si suveran iznad svega. Mm-hmm. Dakle, iskazali su svoju stvarnu vjeru. I tu je Isus dotakao njihove oči i rekao im ono što se meni neobično dopada u toj priči: kako vjerujete, tako neka vam bude. I pošto su progledali, potpuno je jasno da su oni uistinu vjerovali. To dakle nisu bile prazne riječi, to nije bila usputna nada: ako upali, upali, ako ne, a Bože moj, i dalje ćemo ostati slijepi. Nego je bila puna i prava vjera. A znamo od koga dolazi puna i prava vjera, kako nije od nas, nego nam je ona dar od Boga. Yeah. I kraće, mi ne znamo da su ovi slijepci, da su se rodili tako. Možda su i nikad nisu vidjeli. Ili možda nešto se dogodilo nakon što su se rodili i onda su postali slijepci. Ali interesantno, kad Isus ih je iscijelio, možeš zamisliti, Krešo, prvi put. Prva stvar koju su vidjeli. Isusove lice. Mm-hmm. Kako im dodiruje oči, Isus stoji pred njima. Mm. Wow. No. I to je kao, to će se dogoditi s nama kao kršćani. Kad otvorimo naše oči na nebo, možete zamisliti, mi ćemo vidjeti Krista u svojoj slavi. Mm-hmm. Mm. I nećemo, i naši oči će biti, neće trebati nositi naočale, Krešo. Odlično, što reći? Ne? Dakle, Isus je dotakao njihove oči i prva stvar koju su vidjeli je bio Isus pred njima. I Isus im je dao uputu: gledajte da nitko ne dozna. No, oni nisu slijedili tu uputu. Moram reći da ih razumijem. Naravno, bili su uzbuđeni. Come on, Krešo. Takvo oduševljenje, kada progledaš, mogu samo zamisliti kako je to. Jer mi zapravo, na hrvatskom imamo jedan izraz koji jednostavno kaže: sit gladnome ne vjeruje. Aha. Onaj koji je sit ne vjeruje čovjeku koji je gladan da ga to stvarno muči. To što mi možemo zamisliti kako bi mogli izgledati kada bismo bili slijepi nije ni izdaleka blizu onome kako se stvarno slijepci osjećaju i kako oni žive. Dakle,
takav dar vida, mislim da je što se tiče tjelesnih stvari na ovoj zemlji jedan od najvećih darova koje imamo. Jer svijet spoznajemo kroz naša osjetila. Vid je među njima daleko najvažniji. Sve ovo ostalo su stvari koje nam ucjelovljuju sliku svijeta koje imamo oko nas. Ali biti slijep, ne moći vidjeti ništa, to je velika, velika tegoba. I strašno velik hendikep u smislu da ograničava naše mogućnosti. Znam da postoji Biblija i na Brajlovom pismu, ali ipak ne moći čitati Božju riječ koja nam je tako jasna data pred nama u pisanom obliku, sigurno je veliki problem, velika teškoća. I to je teškoća danas. Kako je veća to teškoća morala biti u davno vrijeme kada medicina nije imala se još ni u povojima. Dakle, mi danas kada razmišljamo o svim blagodatima suvremene medicine 21. stoljeća i sve to koristimo na blagoslov i ispunjavanje svih naših mogućnosti koje nam se daju na svijetu, u to vrijeme su ljudi znali oslijepiti trajno od banalnih razloga i nije bilo pomoći. Yeah. Oh yeah, sjećam se kad Daniela i ja smo bili u Dubrovniku. Bili smo tamo par dana, moji roditelji prvo su otišli tu i onda smo od Zagreba, onda smo otišli dolje. I opet, bili smo tamo samo par dana i naravno lijepo je, ali mnoštvo ovako. Ne znam koliko brodovi su došli i krašo, ljudi ne mogu ti objasniti. Čak, you know, teško nama je bilo, you know, hodati u Dubrovniku. Nismo mogli naći mjesto sjesti na kavu ili jesti. I mean, ne mogu ti objasniti. Nikad neće zaboraviti. Jedan slijepac. I izgleda da je bio sam. Krešo, kako taj čovjek, taj jadan čovjek je pokušavao hodati. Opet, veliko mnoštvo. I ljudi su bili prisutni, you know, ali jadan čovjek, Krešo, samo je ovako darao ljude. Sigurno nije mogao se snaći u toj gunguli, u toj mnoštvu glasova, u toj buci koja mu je jedini orijentir bila u prostoru. Ja. Ali interesantno, to je slika o ljudima u duhovnoj realnosti, kao svi smo bili. Da, tako bauljamo. I isto takvu paralelu možemo povući u smislu slike koje nam daju ovi slijepci. Jer po onome kako su oni tražili izlječenje svoje sljepoće, tu možemo prepoznati zapravo sliku spasenja. Yeah. Jer vidimo kako su oni u istinu znali da su u velikoj nevolji. Yeah. Tražili su pomoć, tražili su da ih spasi, tražili su da im povrati vid. Znači, oni su obznanili svoju silnu potrebu yes. za Božjom milošću, jer na drugi način im se nije moglo pomoći. Yeah. Dakle, oni su potom tražili milost, kažu smiluj nam se. Tako i čovjek koji prima od Boga spasenje, traži milost. I oni ovdje zazivlju Mesiju. Tako bravo, i mi krešo. Bravo, trebamo bravo. Zazivati Krista. Yeah, so priznali su da su bili u nevolji i tražili su milost od koga? Od Mesije. Od Davidov sin. Yes. So, i to je naša priča, ha? Mm-hmm. Prije nego smo bili spašeni, bili smo slijepi u duhovnoj realnosti. I šetali smo, hodali smo
u ovom svetu kao taj slepac tamo u Dubrovniku. Izgubljen u masi. Yeah. I onda, po Božoj milosti, Duh Sveti nas je preporodio. I onda smo priznali našu nevolju. Isto tako smo priznali da Isus Krist je taj jedini obećan Mesija. I onda smo rekli Kristu, da, Gospodine, vjerujem. Da. Da ti možeš me spasiti. Yeah. Izražavanje vjere je u istinu završni korak u tome, neophodan u našem spasenju. Moramo spoznati kako smo u istinu u velikoj potrebi, moramo znati kako nam samo Bog može pomoći u tome, znamo kako nam Mesija je taj koji, Isus Krist, koji to može učiniti i trebamo izraziti vjeru da On to i može i želi, da mu je stalo do toga bravo. Da to i učini. Bravo, bravo. Ok, so mi smo vidjeli što se dogodilo sa tim slijepcima. A što sada? Ovaj čovjek ko nije mogao govoriti, imao je demon u sebi. Što se dogodilo tamo? Uobičajeni postupak. Isus je izgnao demona. Ja nigdje u Bibliji nisam vidio da je opsjednuti čovjek došao pred Isusa i Isus da je rekao, ne, imam sastanak na drugom mjestu, moram ići. Tako nešto. I by the way, Krešo, to je super što si rekao. Možemo provjeriti zašto Isus je iscijelio slijepce, ljudi koji su nisu mogli čuti i govoriti. Izaja, brzo onda ćemo se vratiti, 35. poglavlje. Bog je rekao o Mesiji, o Davidovom sinu, što on će učiniti kad on dolazi. Izaja 35. poglavlje. 5. stih. Yeah, čitaj, Krešo. Tada će se otvoriti oči slijepima i uši gluhima otvorit će se. Kao jelen skakat će tada hrom čovjek. Jezik će se nijemoga micati. Dakle, to su sva obećanja što će se desiti kada Mesija dođe. Yes. I ovo je jedno od onih mjesta koje sam spominjao u Starom Zavjetu, u kojima je obećano po čemu mogu ljudi prepoznati dolazak Mesije. Bravo. Dakle, ukoliko je Bog ovdje obećao što će se desiti sa slijepima, gluhima, nijemima, hromima, kako će po čudu oni biti izliječeni, iscijeljeni od svoje muke, fizičke nevolje, onda po tome možemo prepoznati da Mesija je stvarno među nama. Interesantno, Krešo, naš tekst. Matej 9. poglavlje. Ovi slijepci naravno su čuli o onome što Isus već je učinio sa drugim slijepcima, gluhima i tako dalje. I zbog toga su vjerovali, on je običan Mesija. Čak tamo u Kafarnaumu, Krist je već je iscijelio ne znam koliko ljudi. So još jedan put mi vidimo u našem tekstu, kao što si rekao, Isus kao uvijek, prva stvar, ovi slijepci, on ih je iscijelio, on ih je spasio. On je ispunio ono što Bog je obećao, na primjer u Izaji, o Mesiji. I onda, sljedeći događaj, 32. stih, Krešo, što se dogodilo? Dakle, kada su otišli, donesoše mu nijema čovjeka kojeg je đavo bio opsjeo. I tu je ovaj primjer koji sam spomenuo, kako Isus ne može biti u društvu čovjeka koji je opsjednut đavlom. Uopće se ne kaže Isus je rekao, Isus je učinio, nego sljedeća rečenica kaže čim je bio izgnan đavo. Znači, neupitno, neumitno. To je to. Jednostavno, to je učinjeno bez ikakvog razmišljanja učiniti to ili ne. Krešo, pardon, by the way, ti si bio malo strog prije protiv našeg slijepca koji su bili iscijeljeni, da nisu bili poslušni.
Krešo, možeš objasniti svima što na grčkom piše? Da, što je zanimljivo, kada uspoređujemo engleski sa grčkim i hrvatskim, namjerno stavljam grčki i hrvatski zajedno. Stvar je u tome što nasljednik grčkoga je latinski, a latinski i hrvatski imaju poprilično sličnu gramatiku, čak i poprilično sličnu konstrukciju rečenica. Tako da ova rečenica na hrvatskom u 32. stihu govori neodređeno, ali ostavlja mogućnost. Good. Koristi se neutralan oblik. Kada su otišli, donesuše mu njema čovjeka. Tko donese njema čovjeka? I na grčkom moguće je, piše što? Ko je? Baš, isto kao i na hrvatskom, potpuno je moguće da su ta dva slijepca koja su izašla počela izvikivati, mi smo spašeni od naše sljepoće, da su mu oni donijeli tog nijemog opsjednutog čovjeka. Baš kao i na hrvatskom. Tako da ovdje to dobro funkcionira. Hrvatski ima puno drugih mana, ali ponekad je prijevod vjeran. So, bili su neposlušni, ali krešo, gle što su učinili. Ja ne mislim da im možemo to uistinu zamjeriti, što su bili neposlušni zbog toga što su bili spašeni. Zbog toga što naravno. Ne možeš tako oduševljenje prigušiti. Yeah. I kaže, može objasniti svima zašto Isus je strogo ih zabranili da nisu imali dozvolu deklarirati sve što Isus je učinio. Zašto? Mogu bi time pristupiti kao laganoj šali i reći Isus je ipak samo čovjek, ne u smislu da je samo čovjek, nego da je i čovjek. Yeah. Znamo što je radio i kako je radio svih ovih proteklih dana kako ga slijedimo. On je neprestano bio opsjednut od ljudi sa mnogim potrebama koji su trebali razne vrste pomoći. I toga je počelo već uistinu ometati u njegovom učenju. Naravno, on je ispunjavao volju svoga oca i činio sve to na zemlji, no ipak trebalo je sve to i izvršiti. A on je čovjek koji se i umara, koji treba san, koji treba i okrijepu. I ukoliko ga neprestano opsjedaju ljudi sa svojim potrebama, normalno da će reći nemoj o tome dalje pričati, molim te, neka ostane među nama. Yeah, i ne samo to, kao što si rekao, Isus je imao glavne poslanje. Da, on je iscijelio ljude u fizičkoj realnosti, ali on je trebao iscijeliti ljude u duhovnoj realnosti. On je trebao ići na križ. To je, moram ti priznati, to je nešto što mi se neobično sviđa kod naših Roma. Sjećam se na početku kada su uistinu zakoračili u kršćanstvo. Oni među njima koji su uistinu spašeni, koji su prvih nekoliko godina se uistinu trudili oko učenja. Fokus njihov je bio, joj Bože pomozi mi oko moje bolesti, oko moje nemaštine, ja trebam. Sve su to stvarne ljudske potrebe. Yep. I to je neumitno. Mi to stvarno, svaki čovjek treba izvršavati takve stvari u svome životu, trebaš tražiti pomoć onome što te najviše muči. Danas njihove molitve su uglavnom zahvala zbog spasenja i oduševljenje Bogom samim. A ne toliko, zapravo ne više ni izdaleka toliko, u smislu, Bože, kako ću kroz ovu zimu proći, nemam ogrijeva. To je taj fokus. Mali dobro, ali gle, Božja riječ je efikasna. I gle što ti radi s njima svaki dan, svaki tjedan, svaki vikend. I mi vidimo, to nije uzlud, Krešo. To mi se neobično dopada. Kada vidim kako rastu u Kristu. Ok, so Krist je iscijelio slijepce, Krist je iscijelio ovog čovjeka koji nije mogao govoriti, valjda i tako čuti, je iscijelio demone.
I Krešo, reci svima na kraju kako je narod tamo u Kafarnaumu i kako su Farizeji pismo znaci reagirali. I mean, već smo videli, Krešo, slijepci su vikali o Isusu, Davidov sin, Mesija, naravno pametni, normalni ljudi tamo isto tako su priznali Isusa kao Davidov sin, ha? Koji su imali priliku u svome životu čitati Stari Zavjet, koji su imali priliku odlaziti redovno u sinagogu i tamo proučavati svete spise, za razliku od slijepaca koji to nisu mogli. Dakle, taj narod je izjavio, još nikada se tako nešto nije dogodilo u Izraelu. Čovječe. Da li je to, ovo je naš Mesija, ili je to, joj, baš zanimljivo? Yes, to, Krešo. Čekaj, zbog toga što puno se dogodilo u Izraelu dok Krist je bio na zemlji. Čak u Kafarnaumu. I oni su to vidjeli. Da, i bilo im je poznato stvari poput svih čuda koje je izvršio. Ako promatramo samo posljednjih 48 sati, mislim da nam jedna ruka ne bi bila dovoljna da nabrojimo sva čuda. Yes. Od izgnanja demona iz čovjeka, pa izgnanja svih onih demona iz legije demona, iz tipa na Genezaretskom jezeru s druge obale, pa umirivanja Oluje, Jairove kćeri, žene, koja Petrove punice, svi ti događaji. I sve im je to bilo poznato jer se sve to zbivalo u toj masi ljudi, u tom malenom gradu Kafarnaumu koji su se tamo natiskali oko Isusa, ne iz nekog drugog razloga, nego da vide i čuju i svjedoče o onome što Isus čini. I unatoč tome što su sve to vidjeli, sve to čuli, sve to znali i imali priliku znati na što se odnose njegove riječi i njegova djela, kako se po njima ostvaruje sve ono što je obećano u Starom Zavjetu, umjesto toga oni kažu, joj, vidiš, zanimljivo. Zanimljivo, da, wow. O, Krešo. Se desilo. I Krešo. A, by the way, koji su bili jadni tamo? A ti slijepci? Taj čovjek koji je bio, ili ovi? Kako možemo nazvati čovjeka koji je primio Božju milost jadnim? Da. Dobio je sve. Yes. Takav čovjek ima sve. A okay. Ovaj čovjek koji ne prepoznaje svoga spasitelja, taj u istinu nema ništa. Yeah, yeah. I by the way, ok, dobro, ljudi tamo u Kafarnaumu možda nisu bili školovani, Krešo, ok, nisu priznali Isusa kao Davidov sin, ali onda, Krešo, molim te, 34. stih, znamo da su Farizeji, konačno, rekli, ok, on je Davidov sin. Nažalost, jednom kada kreneš u put odbijanja Krista, postoji prijelomno mjesto, prijelomni događaj u tvome životu u kojem Bog ti kaže, ne, ti ide dalje svojim putem. Yep. Uživaj. Da. I to je očito ovdje se i dogodilo, da oni nastavljaju činiti isto što su činili cijelo vrijeme do sada. Svojim tvrdim srcem odbijati istinu koja je njima intelektualno u potpunosti poznata. Oni znaju svaki redak u Starome Zavjetu. Nisu poput mene da se moram prisjećati kako se zvao koji od sinova velikana Biblije. Yeah. Nego su to znali kao u istinu, osnovnu istinu, naizust. A unatoč tome što su sve to znali, srca su tako vremenom otvrdili, ožuljali, da su postala neosjetljiva na istinu i jednostavno su ponavljali odbijanje prihvaćanja Isusa. Mm. On to čini po sili vraga. Slijepci su vikali, ti si Davidov sin.
smiluje nam se. Fedeze. I narod. Džavol je. I by the way, Krešo, reci svima o Karfanamu. Što se dogodilo nakon ovoga? Govoriš o Isusovom bacanju prokletstva na Korazon, Kafarnaum. Da li ćemo se vratiti u Karfanaum? Zapravo, ovo je posljednji put, koliko znam, da je Isus uopće u Kafarnaumu. Nakon ovoga odlazi u mjesto svoga mladalaštva, u mjesto gdje je proveo svoje djetinjstvo, odlazi od tamo i ne vraća se uopće nakon toga u Galileju. Zašto? Zbog toga što odlazi u Jeruzalem, odlazi izvršiti volju svojega oca i donijeti spasenje svem njegovom narodu. Ali Klašo, sve što Isus je učinio u Karfanal, i gle kako su reagirali. Opet, i zbog toga Isus njima je rekao, kako se kaže na hrba, s Bogom znači... s Bogom nema više. To je to za Karfanal. Očigledno. I onda ćemo vidjeti sljedeći put što se govori o Nazaretu. Nazaret. Mm-hmm. Ovo je stvarno islikoviti prikaz toga što na koji način čovjek traži i nalazi spasenje. Ukoliko vidimo svoju nedostatnost da dosegnemo Boga, mi to ne možemo učiniti svojim djelima, ali kada spoznamo tko smo mi zapravo, kako smo nedostatni, da to postignemo sami, kako nam Krist u tome i može i mora pomoći da bi nam uopće pomoć mogla doći. Na taj način dostignemo Božju milost. A ukoliko, s druge strane, odbijamo Božju istinu, onda smo baš poput ovih farizeja, baš poput ovog. To je pomalo, što se tiče naroda, teško za razumjeti. Istovremeno su ga slijedili i htjeli vidjeti sve što čini, ali svejedno nisu u tome prepoznavali što on zapravo čini. Vidjeti sva ta čuda koja je učinio i potom reći, o, zanimljivo, ovako nešto se ne dešava često, ovako nešto se u Izraelu još nije dogodilo, to je indiferentnost prema Isusu Kristu. Mi danas Isusa Krista imamo pred sobom dostupnog sve vrijeme. Imamo ga u molitvama, možemo mu prići uvijek, ali Isus Krist je njegova riječ i mi možemo, i mi potom i trebamo, proučavati Isusa Krista, spoznavati ga u njegovoj riječi. Ako odbijamo čitanje njegove riječi, mi odbijamo Krista, baš poput ovog naroda koji kaže, joj, zanimljivo. Ili on je đavao. Ili još neuporedivo gore, poput ovih farizeja koji su ga proglašavali njegovom vlastitom suprotnošću. I svaka osoba treba vikati nešto. On je Davidov sin, Mesija, ili on je đavo? Da, to je to. U našem životu činimo stvari ili ovako ili onako. Ne možemo tražiti nekakav srednji put i reći, a možda, a vidjet ću. Ne znam. Ili budem. Budem, kako ti to voliš, tu našu dobru hrvatsku riječ. Budem. Da, ne budem. Super što, you know, što ste rekli o Isusu. Da, ja prvi put sam čitao Božju riječ i vi ste mi pokazali da Isus je Mesija. I budem. I sljedeći put. Budem. Ili možda. Ili ne znam. To je onaj mlaki pristup koji ne vodi k Bogu. Ali svaki put kad otvrdiš svoje srce, što se dogodi? Sljedeći put je lakše. Yes. Odgovoriti i kao ovi farizeji, kao ovaj narod, ha? Mm-hmm.
Super, Krešo. Da, to je u istinu velika istina koju smo mogli spoznati iz današnjih riječi. Moram reći kako se upravo na neki način veselim sljedećem proučavanju Kristu Nazaretu. Zbog toga što je to gotovo pa uvod u triumfalni ulazak u Jeruzalem. To je sljedeći korak nakon toga onoga što Krist čini. I sva ta priča mi je toliko ispunjavajuća, toliko nadahnjujuća da sve Isusovo učenje tokom gotovo 3 godine njegovog poučavanja učenika vodi kroz ove trenutke do slavnog trena njegovog žrtvovanja, ali njegovog spasenja koje nam donosi. Bravo. Hvala ti, Krešo. Hvala ti, Andrija. Braćo i sestre u Kristu, ostajte nam dobro, ostajte čvrsto u Božoj riječi, proučavajmo ju, zbog toga što kako ju proučavamo, tako otvaramo naše srce za Krista. Bravo. Amen.